današnja tema je velika pobjeda Hajduka nad Dinamom u utrci za jednu od najvećih nada hrvatskog nogometa, mladog Martina Tuksara, koji ima samo 14 godina. Tuksar je impresionirao sve svojim nevjerojatnim brojkama, 39 golova u 16 utakmica prošle sezone. Dinamo je prvi primijetio njegov talent, ali Hajduk je bio brži i sklopio ugovor, osiguravši ovu dragocjenu mladost za svoju budućnost. Bez sumnje, to je bio majstorski potez splitskog kluba. I tu nije kraj. Sa samo 14 godina, Tuksara već uspoređuju s legendarnim češkim napadačem Janom Kolerom, koji je visok 2 metra. Mladi Hrvat već sada mjeri 1,90 metara, a još uvijek je u fazi rasta. Zamislite samo kakav strah može izazvati u protivničkim obranama, kao klasični centar for s fizičkom dominacijom i impresivnom sposobnošću postizanja golova. Hajduk zna da je osigurao poseban talent, nekoga tko ima potencijal ući u povijest. Unatoč tome, Hajduk je odlučio pažljivo razvijati mladog igrača. Umjesto da ga odmah prebace u prvu momčad, klub je odlučio da Tuksar igra za kadete Solina, koji se natječu u najvišoj razini Hrvatske lige do 15 godina. Ovo pokazuje promišljenu strategiju razvoja, omogućujući mu postepen napredak prije nego što se u potpunosti pripremi za profesionalni nogomet. Glavno pitanje koje se postavlja jest, kako je Dinamo bio nadmašen? Odgovor leži u brzini i učinkovitosti Hajduka. Iako su Dinamovi skauti prvi primijetili Tuksara, Hajdukova agilnost u sklapanju posla osigurala je da mladi talent odabere Split. Ovo može biti znak da je Hajduk odlučan u namjeri da dominira hrvatskim nogometom u nadolazećim godinama, ulažući snažno u svoju omladinsku školu i buduće zvijezde. Ako želite pratiti karijeru ovog mladog talenta, pretplatite se na kanal i uključite zvono kako ne biste propustili ni jednu novost. Budućnost hrvatskog nogometa možda je upravo u rukama ovog mladića, a mi ćemo pratiti svaki korak ovog putovanja.